oko neradne nedelje, jeste li proučili zakon o radu, kako vam se čini ovo rješenje što se tiče neradne nedelje koje vlada predlaže? Sutra ćemo o tome više. Smatramo da kao zemlja gdje je velika većina ljudi se izjašava katolicima, pripadnicima kršćanske vjere, neradna nedjelja je dobra stvar, da tu ima određenih još nepoznanica ima i mi ćemo sutra na Zakon o radu i reagirati. Međutim, ono što je bitno, treba omogućiti ljudima da budu nedjeljom sa svojom obitelji. Je li dovoljno vlada pravno zaštitila one koji ne žele raditi nedjeljom? Mislim da nije to dovoljno zaštićeno jer će to opet ovisiti prvenstveno o dobroj volji poslodavca. Mislim da će tu biti jako teško se radi kao radniku izboriti za tu svoju neradnu nedjelju, ovisno kod kojeg poslodavca radi, i pitanje je hoće li to onaj dio ljudi koji to želi uspjeti i ostvariti sukladno ovom zakonu, stoga ćemo i dati niz amandmana na ovaj prvi zakon. Šest godina briselske politike u Republici Hrvatskoj, šest godina gdje smo i dalje, što se tiče same Europske unije, gotovo na samom začelju po razvijenosti, šest godina gdje prvenstveno provodimo odluke koje se donose u Briselu, ne u Zagrebu, srljamo u najgore doba u eurozonu koje će imati dalekosežne posljedice za Republiku Hrvatsku, i što je jako bitno, šest godina gdje je preko 300.000 ljudi napustilo Hrvatsku. Ja bih to ukratko ovako rekao, da nažalost nema tu baš dobrih vijesti za one koji su ostali u Hrvatskoj.